Ne zanima me od čega živiš. Želim znati za čim žudiš i imaš li hrabrosti snivati o ispunjenju želja svog srca. Ne zanima me koliko ti je godina. Želim znati jesi li spreman riskirati da ispadneš budala zbog ljubavi, zbog svojih snova, zbog ove pustolovine koju nazivamo životom. Ne zanima me koji planeti djeluju na tvoj mjesec. Želim znati jesi li stigao do odredišta vlastite boli. Jesu li te životna razočarenja otvorila ili si se skrutio i zatvorio od straha da ponovo ne osjetiš bol. Želim znati jesi li u stanju trpjeti bol, moju i svoju, a da je pritom ne moraš skrivati ili ublažavati ili izbrisati. Želim znati da li se znaš radovati zbog mene ili sebe i možeš li divlje zaplesati i pustiti da te ekstaza preplavi sve do vrhova prstiju, a da nas pritom ne upozoravaš, neka budemo pažljivi, realni, svjesni ljudskih ograničenja. Ne zanima me je li priča koju mi pričaš istinita. Želim znati jesi li spreman razočarati drugoga kako bi bio iskren prema sebi. Jesi li spreman podnijeti optužbe za izdaju, a pritom ne iznevjeriti sebe? Možeš li biti izdajica i samim time vrijedan povjerenja? Želim znati jesi li u stanju vidjeti ljepotu, pa i ako nije lijepa, svakoga dana. I možeš li svoj život nadahnjivati njezinom prisutnošću? Želim znati jesi li dovoljno snažan da živiš sa neuspjehom svojim i mojim i da svejedno stojiš na rubu jezera i ushićeno vičeš prema srebrnom punom mjesecu. To ne zanima me gdje živiš i koliko novca imaš. Želim znati jesi li sposoban ustati nakon noći ispunjene tugom i očajem, umoran i do kostiju izubijan i učiniti sve što je potrebno kako bi nahranio svoju djecu. Ne zanima me koga poznaješ i kako si dospio vama. Želim znati hoćeš li i dalje sa mnom stajati u žaru vatre i ne posustajati. Ne zanima me gdje si ili što ili s kim si studirao. Želim znati što te u tebi samom gura naprijed u trenucima kada se sve ostalo ruši. Želim znati možeš li biti sam sa sobom i voliš li uistinu osobu koja jesi u trenucima praznine.